povjerenje gradite kroz dosljednost. Recite mi, da li kod mene osjetite tu riješenost, da sam ja tu, da sam ja ozbiljna vezano za ovaj posao, da sam ja osoba kojoj se može vjerovati i osloniti se na mene u nekom trenutku. Upravo ta dosljednost, znači koliko god znala ili ne znala u nekoj fazi života vezano za to što radim, jedna stvar je sigurna. Ja sam 11 godina tu. Svaki dan. I moj sadržaj izlazi van. Svaki dan. Ne samo jedan. Otprilike 30-35 komada sadržaja izlazi van na različitim platformama u jednom danu. Da li vam to gradi povjerenje? Da sam ja osoba koja je zaista ozbiljna oko toga što radi. Da nisam tu usput. Jer ono što se dešava je, ljudi krenu kreirati sadržaj na društvenim mrežama i snime ne jedan video, 2, 5, 10 i onak prestanu. Jer kao ništa se nije dogodilo. I onda ih nema. Kako misliš da osoba koja te prati ti vjeruje i da te doživljava kao osobu koja je ozbiljna i na koju se može osloniti ako tebe malo ima pa te malo nema? I to javno pokazuješ.